Do 24. lipnja u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu možete posjetiti besplatnu izložbu Burnum – Arheološko blago Krke. Nekadašnji rimski logor danas je arheološki lokalitet na području Nacionalnog parka Krka. Moći ćete se vratiti na početak 20. stoljeća, vidjeti čime su ljudi rukovali, kako su izgledali modni detalji. Mogla bi reći da je, čini mi se, ovo bila jedinstvena prilika da u prostoru Nacionalne sveučilišne knjižnice prikažemo tematsku izložbu Burnum kao arheološki lokalitet unutar Nacionalnog parka Krka na tri medija, ja bi tako rekla. Jedan je knjižna građa koja je iz Fonda Nacionalne sveučilišne knjižnice, nadalje su nalazi sa arheološkog lokaliteta i treći medij je bila premijera filma o arheološkom lokalitetu Burnum. Izložba je rezultat suradnje knjižnice s Nacionalnim parkom Krka i Gradskim muzejom Drniš. Teži se ukazati na važnost zaštite prirodne baštine, ali i približiti bogatu knjižničnu građu korisnicima, posebno mladima. Sva događanja koja mi organiziramo u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici su zapravo, ajmo reći, usmjerena prema tome da pokažemo građu koju čuva Nacionalna sveučilišna knjižnica. Dakle, da pokažemo cjelokupnoj javnosti što se to skriva u ovoj lijepoj zgradi, što se skriva u našim fondovima. Nacionalna sveučilišna knjižnica najavljuje i nove projekte. U današnjim vremenima poseban je izazov očuvati hrvatski identitet i učiniti ga prepoznatljivim. Mogu samo reći da ćemo kasno ljeto i ranu jesen početi isto tako intenzivno. Već imamo dogovorene projekte nove koji će biti vrlo interesantni, poput ovih i promocije knjiga i nove izložbe i različita vrsta događanja. Zato nam dobro došli.